Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u Izdvojeno. Danas mnogi govore o obitelji i njenoj važnosti u društvu i u crkvi, ali malo tko konkretno radi kako bi poboljšao doživljaj obitelji u samoj njenoj srži, u jedinstvu bračnog para kao osnovne stanice obitelji i društva. Hrvatska zajednica bračnih susreta više od 40 godina posvećuje svoj rad poboljšanju odnosa u braku i obitelji te osvješćivanju važnosti svetog sakramenta ženidbe i sakramenta svetog reda. Pogledajmo uvodni prilog. Hrvatska zajednica bračnih susreta, koja djeluje već 40 godina, posvećuje svoj rad obnovi i produbljivanju odnosa u braku i obitelji, kao i sakramentalne milosti braka s kojom parovi ulaze u zajedništvo života. U sklopu bračnih susreta održavaju se i zaručnički susreti, koji traju već 25 godina. Povodom ove obljetnice održano je zahvalno hodočašće u Nacionalno svetište Majke Božje Bistričke. Isusovac pater Petar Sabolić duhovnik je zajednice od njezinih početaka. Ono što me posebno u tom apostolatu oduševljava, to je njihova radost, njihova s kojom se vraćaju kući, njihova zahvalnost i njihova svijest da smo im pomogli da brak za koji se spremaju da ga grade na zdravim temeljima. Ako nema zdrave komunikacije, ako nema zajedničke molitve i ako nije usklađen intimni život na obostrano zadovoljstvo, onda imate velikih problema. Bračni susret pomaže njima da se ponovno susretnu, da ponovno dožive, posvijeste, ožive, prodube ljubav međusobnu i vrijednost sakramentalne milosti koju su jedno drugom darovali na dan vjenčanja. Kako je duhovnik istaknuo, divno je kako se kroz susret kod parova budi svijest o snažnoj pripadnosti crkvi. Više od 6000 parova prošlo je kroz bračne susrete, a prvi zaručnički susret održan je 1997. godine. Otad su susreti još brojniji i milosniji. Kristina i Željko su već 9 godina koordinatori zajednice zaručničkih susreta. Mislim da je važno reći da su zaručnički susreti potekli iz zajednice bračnih susreta i jedan je ozbiljan vid priprave za brak. Ono što smo se mi susreli, dakle, jedna od najopsežnijih priprema, jedno zapravo iskustvo kroz niz radionica, kroz koje se dotiču razne teme koje su bitne za brak i obitelj i evo kroz koje smatramo da budući bračni parovi zaista dobiju jednu dobru pripremu, jedan dobar temelj. U zadnje vrijeme je veći odaziv i do sad je prošlo sve zajedno 1492 para. Evo, nedavno smo prošli tjedan, to jest vikend je bio, evo isto smo vodili Kristina i ja jedan zaručnički susret. Sve više parova želi sudjelovati na zaručničkim vikendima, koji se održavaju sada već po 10 vikenda godišnje, pa su i plodovi sve brojniji. Kao pripravnici za brak, Đuđica i Robert su se sa zaručničkim tečajem susreli 2007. godine. Nekoliko godina kasnije bili su i na bračnom susretu. Ovaj bračni par svjedoči kako im je zajednica puno pomogla. Tu ljubav su htjeli nekako uzvratiti, pa su postali voditelji zaručničkih susreta. Ako se odlučimo voljeti, ako imamo snage i hrabrosti i odlučnosti, neprestano se usavršavati na tom planu, dakle kao par. I onda mi sad parovima evo, svjedočimo naše iskustvo, ništa drugo zapravo i ne možemo, ali smo stavili se da je to jako puno. A za uzvrat nam oni nekako svojom zaljubljenošću evo, daju nama polet, vraćaju nas na izvore naše ljubavi, a to je za naš odnos stvarno dragocjeno. Prekrasno iskustvo, nisam se susreo s takvim načinom dijaloga i komunikacije do tog trenutka dok nismo došli na zaručničke susrete. Ja nisam bio vičan komunicirati baš na takav način, ali
produbilo je naš odnos. Mi smo se čak onda jedno vrijeme i svađali držeći se za ruke, što je bilo krasno. Uglavnom, vrlo su pozitivna iskustva, gledajući u oči tih mladih ljudi s toliko upitnika i nesigurnosti u svojim životnim pogledima, vidimo da im ulijevamo nadu i da ih spremamo na dobar put. Parovi koji su prošli zaručničke i bračne susrete shvaćaju da su oni crkva. Njihovo dragocjeno iskustvo susreta jest da kvaliteta crkve ovisi o kvaliteti života bračnih parova i njihovih obitelji. A s nama u studiju večeras, dragi gledatelji, je bračni par Zrinka i Zlatko Gregov iz Hrvatske zajednice bračnih susreta. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Vazda i uvijek. I pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Evo, bio je ovo protekli vikend za vas sigurno prekrasan vikend. 25 godina zaručničkih susreta, odnosno zaručničkih vikenda, kako ih popularno zovu, je iza vas. Proslava i hodočašće, zahvalna sveta misa je održana u Mariji Bistrici. Dojmovi, evo, iz ovog dana. Ma, evo, tih 25 godina, prvo možemo reći da je prošlo ono ko za čas, u trenu. Taj susret svake godine koji je inače zajednica bračnih susreta ima na u Bistrici, ove godine smo dodali tome i naših 25 godina zaručničkih vikenda. Naravno, zbroj svega, sinergija još više od toga, doživlja potvrda jednog puta koji smo zapravo u zajednici svi osjetili i doživlja jednog susreta zajednice, definitivno. Dakle, uza sve lijepe, odnosno manje lijepe trenutke u zajednici, takvi susreti nam daju potvrdu i snagu da radimo dalje to što smo davno već započeli i da smo na pravom putu. Mene se osobito dojmio križni put na kojem je, kojeg su vodili, znači svaku postaju je pripremio jedan bračni par ili voditelji zaručničkih vikenda ili sudionici ili par koji prima prijave i tako. I onda je lijepo bilo kako su zapravo taj svaku postaju Isusova križnog puta primijenili na neku situaciju iz svog života i kako su uz pomoć Božju iz te situacije izašli. Evo, naravno, bila je i fešta i torta i sve ostalo, ali evo, mene se najviše dojmio taj križni put gdje smo se u puno tih situacija i mi ostali mogli prepoznati, ono, prosuzila i koja suza. I na kraju kad smo išli vidjeti pun autobus ljudi iz Subotice, članova zajednice koji su došli. To me je podsjetilo kad smo davno, davno s bračnim parom Topčić i velečasnim Perom Sabolićem išli u Vojvodinu držati jedan zaručnički vikend. Koliko su se oni tome radovali, ono, baš ti naši Hrvati iz Vojvodine posebno još cijene i vole kad se uključe u zajednicu. Evo. Kakav je bio vaš put? Što vas je dovelo u zajednicu bračnih susreta, a onda potom i na taj put volontiranja i davanja ipak sebe, svog iskustva, dijela svog životnog puta i onoga što ste vi kroz život prolazili, davanje drugima i svima onima koji su zapravo stupili i željeli proći kroz zaručnički susret? Evo, možete vi, gospodine Gregor, prvi, pa onda supruga. Hvala. Znamo da se u životu ništa ne događa slučajno, pa tako ni kod nas to nije bilo slučajno. Uvijek je to neka nevolja koja nas tjera da nađemo neko rješenje trenutne ili tog situacija, problema koji su se nakupili. Naravno, te krize u braku i kod nas koje su bile prisutne, iz kojih nismo znali sami izaći rješenje, su nas ipak na neki način tjerale da tražimo nekoga ili nešto što nam može biti od pomoći. Mi smo, Bogu hvala, Bog nas je opet tamo našao zajedno, dakle, živjeli u tom tada sa jednim, na istom katu sa jednim parom, jednom obitelji, bračni par, Rebić. Bračni par Rebić. I oni su
u tom druženju s nama vidjeli da, dakle, da se mučimo, da imamo probleme i da se nekako ne snalazimo u svemu tome. Oni su to nešto već prošli bili, pa su nas razumjeli. I mi smo nekako onda uz njih i na njihovu poticaj došli najprije do obiteljske škole, jeli? Čuvene obiteljske škole na Fratrovcu tada, pa onda kroz to druženje smo doznali i za zajednicu bračnih susreta, pa smo nekako rekli ajde idemo vidjeti, ne vidjeti, nego idemo na vikend. Jel? To je nekako bilo, malo po malo smo otkrivali što bi to moglo biti i da bi tamo moglo biti nešto dobro za nas, za naše probleme, riješiti naše probleme, kako ih riješiti. Jel? I na kraju, kažem, kad smo mi prošli taj vikend, onda je to bilo otkriće nečega što, dakle, nismo niti zamisliti mogli, kako zapravo sve može biti ponovno kao i prije, rekli bi. I to je zapravo onaj inicijalni trenutak kad čovjek otkrije sebi, pa dobro, što smo mi to toliko krivo radili da nismo mogli shvatiti ili otkriti u sebi, najprije za sebe, da ne znamo iz takvih situacija izaći sami, odnosno da nam je neko tu blizu, a nismo ni to uopće znali o tome tek tako, jel? Dakle, sve je to bio neki put. I na kraju krajeva kažem, kad čovjek shvati da je to, tu je, neću sad ja reći apsolutno rješenje, ali rješenje za mnoge situacije ili odgovori za mnoge probleme koje čovjek ima na dohvat ruke. E sad, zajednica, sadržaj, teme, razgovori, to su sad neki, ajmo reći, detalji, ali tu je, sve to tu negdje blizu. Jel? Dakle, ne sad samo nama, svakom, kogod želi tamo doći, kogod želi proći taj susret, jel? Puno toga može, i to su zapravo svjedočili mnogi parovi koji su prošli, jel? Koliko im je to bilo otkriće zapravo. Jer neću sad ja opet tu tajiti nešto, govoriti što kao strašno važno da se to ne otkriva, ali dakle sama metodologija tog vikenda, susreta, teme o kojima se razgovara, način na koji par razgovara, ajmo to tako reći, ili dijeli svoje osjećaje, jel, jedno s drugim. To je nešto što nije samo tako, jel, se negdje neko sjetio. To su svjetski, jel, mozgovi, ajmo to tako nazvati, slagali i složili i rekli to je to što bi moglo biti korisno za komunikaciju u braku, za parove koji su u krizi. I evo, to se dakle već u Hrvatskoj 40, više od 40 godina, ne znam točno koliko, ali u svakom slučaju, dakle, zajednica toliko dugo u Hrvatskoj djeluje i ona je i dan danas itekako aktivna i tu su sad, kažem, zaručnički vikendi već 25 godina i to je ono što zapravo sve više i više je prisutno u Hrvatskoj, odnosno mi kao, ajmo reći, neki aktivniji parovi koji smo dio voditeljskih timova, ne stignemo, odnosno ne može se sve pokriti koliko bi trebalo. Jel? Evo. Kako je vaše viđenje vašeg dolaska u Hrvatsku zajednicu bračnih susreta i kako ste se odlučili na volontiranje za sve one koji su to trebali tek proći? Pa, Zlatko je rekao, kad smo se mi ženili 84. nije bilo nikakve priprave za brak. Znači, Zlatko, brat svećenik, došao iz Njemačke, mi smo tamo kod župnika ispunili neki zapisnik. Ja pitam, hoćemo mi imati kakvu pripravu za brak? Ne, pa vi ste išli na studentski vjeronauk, pa vi ste ko crkveni miševi, pa to vama ne treba. A mislim, na studentskom vjeronauku smo zapravo radili osobnu duhovnost, ali nismo radili bračnu duhovnost. Niti se je tada pričalo, ni o teologiji tijela, ni o bračnoj duhovnosti, ni o zajedničkom donošenju moralnih odluka, niti o tome da je sakrament braka, poziv jednako vrijedan kao i svećenički sakrament reda ili redovničko zvanje. I mi smo se jednostavno gubili kad smo se vjenčali nakon rođenja djeteta na drugu godišnicu braka. Cijela ta organizacija jednog sad novog načina života i suživota i donošenja zajedničkih odluka i odricanja od sebe i od svojih planova, to je nama jako teško padalo. I taj bračni par, Štefica i Boro Rebić, oni su vidjeli da se mi još uvijek volimo. To je bila ona famozna treća krizna godina braka.
ali da ne znamo komunicirati. I nas su i obiteljske ljetne škole i taj bračni vikend spasili da smo mi mogli pokušati razumjeti jedan drugog, čuti jedan drugog i ono što je bilo najvažnije, shvatiti da možemo mijenjati samo sebe. I onda, ako drugi primijeti da se ja mijenjam, možda to njega potakne da se i on mijenja. Do tada smo mi oboje bili nesretni i cijelo vrijeme smo pokušavali promijeniti jedan drugoga. I bili ljuti, frustrirani i nesretni što ne možemo promijeniti onog drugog da bi ja bila sretna i da meni brak bio točno onako kako sam si ja u životu zacrtala i isto tako Zlatko sa svoje strane. I tada smo naučili bolje komunicirati, bolje čuti jedno drugo i mijenjati sebe. I shvatiti da u braku nismo sami, da to crkveno vjenčanje nije bio samo formalno lijepi obred na kojem sviraju orgulje i ima puno cvijeća, nego da stvarno Krist ulazi u taj sakrament kao što u Euharistiji ulazi u posvećenu hostiju koja više nikad ne može biti kruh. Tako i u tom braku, ako je stvarno valjano sklopljen, da uvijek možemo računati na Krista. I da je to ono slično kao vaša emisija Prozor svetog Josipa. Kad dođeš u krizu, dragi Bože, ako su se zalupila vrata, daj nas prosvjetli gdje je otvoren ili odškrinut prozor. Ono, duše sveti, ono, krvi Kristova zaštiti nas, duše sveti, prosvjetli nas, što loše radimo. Bože, ti si stvorio i mene i mog muža. Volimo se, želimo biti zajedno, želimo imati jedan skladan brak i obitelj. Želimo prepoznati i ispuniti tvoju volju na ovom svijetu. Ti, Bože, znaš gdje je došlo do kratkog spoja. Ono, pomozi, prosvjetli i mene i mog muža da vidimo i da svako mijenja kod sebe ono što ne radi dobro. I tu je nama vikend stvarno bio otkriće i mi smo se nakon kratko vremena, ono, jer nakon bračnog vikenda još jedan put mjesečno su susreti, pa onda neki parovi za koje vide da su malo zagrijaniji, pozovu ih na duboki vikend i onda poslije sa dva para i sa svećenikom se pripremaju kao voditelji. I tako smo se mi uključili. Ali ja bih htjela samo nešto još reći metodološki, ako mi dopustite. Znači, ja sam u životu kroz ovih ne znam koliko godina prošla edukacija i edukacija. Nijedna mi nije tako kompletna kao što je metodologija bračnih vikenda. To je točno ono što je kardinal Sinens rekao, to je belgijski kardinal, da je nakon drugog Vatikanskog sabora taj bračni vikend najveći dar Duha Svetoga crkvi i svijetu. Jer je u njemu tako fantastičan spoj i ovih dostignuća suvremene psihologije, sociologije, teologije, didaktike, metodologije rada, sa točno Duhom Svetim. Jer vikend je uvijek i molitva i učenje, i razmišljanje o sebi, i, ili onaj neki RRR model, evokacija, gdje smo sada, što nam kaže svijet, što nam nudi svijet. Kad smo se ponašali tako prema pravilima koje nam nudi svijet, nismo bili sretni. Što nam kaže crkva, što kaže Sveto pismo, što je Bog zamislio za sakrament ženitbe. I onda vam da vremena za razmišljanje. Čujete primjere drugih parova i svećenika i imate vremena za razmišljanje i ta razmišljanja podijeliti jedan s drugim. Što na nijednom ovom kratkom zaručničkom tečaju u župi vi nemate priliku upravo za to. Upravo sam vas to htjela pitati. Evo, fascinantno mi je i kada vi kažete to i sugovornici iz uvodnog priloga i mnogi drugi koje sam susrela, neki su i gostovali u ovoj emisiji, a prošli su kroz vaše susrete, da nakon toliko I toliko vremena što i jesu vjernici i trude se i čitaju Sveto pismo i rade sve ono što kažete po pravilima, kao što je i vama rečeno da ste sve odradili i da možete se vjenčati bez nekakvih dodatnih tečajeva ili predavanja ili bilo čega. Ljudi nakon ovih vikenda kažu: mi smo se upoznali, mi smo shvatili jedno drugo, nama je ovo bilo prosvjetljenje. Dakle, to je doista začuđujuće i prekrasno je čuti da se to događa i jako mi je lijepo kad ste rekli bračni poziv. Mi se za svaki poziv u životu, za zanimanje i sve pripremamo. Idemo u školu cijeli život i na fakultete i na dodatne tečajeve i edukacije. Međutim, za brak nekako smo to ostavili na nekom najnižem nivou.
U najboljem slučaju to su ove župne pripreme ukoliko u župi postoje, pa onda neki traže po drugim župama, a neki prođu i bez toga. I vi ste rekli da to zapravo treba gledati isto jednako kao sakrament svećeničkog poziva. Na koji način, zbog čega i kako vi to živite danas? Po čemu je to vama zapravo u istoj ravnini? Ma, mi smo zapravo, kao i za sve druge neke situacije u životu, odnosno nismo cijepljeni protiv takvih nekih problema u braku, u životu. To je život, poznato, to je normalno. Poznato, evo, ništa novo, rekli bi. Ali, kako to na dnevnoj razini rješavati ili živjeti s tim problemima i ne opterećivati se da se to sve gura pod tepih, što je po meni možda jedna od najlošijih odabira, jeli? Dakle, guranje pod tepih, nego otvoreno komunicirati, s povjerenjem komunicirati i onda to, kažem, na dnevnoj razini idemo dalje. Jeli? Ali sad to treba doći do toga. Nije to sad ključ, recept, rješenja. To je ono što zapravo mi svi proživljavamo u braku ili okay, svećenici imaju neku svoju sličnu problematiku u zajednicama i ono što zapravo na vikendima se nudi, to je ključna riječ, je komunikacija. Znači, tu nema, bez komunikacije možemo reći ima i drugih, ima molitva, ima ovo, ima. Ali ovo je po meni ključna riječ i tu zapravo se treba dati naglasak što je to što se tamo iskomunicira. Znači, povjerenje, otvorenost, iskrenost, praštanje, znači sve ono što svako od nas treba kao osoba. E sad, svak je gladan toga i ako mu se to uskraćuje, odnosno ne sad uskraćuje u smislu izvan cijele priče, nego nema toga dovoljno u nekoj mjeri, rekli bi, jel? Sve će patiti. Druga strana niti ne zna što u ovoj strani nedostaje i obrnuto. To je ono što mi pokušavamo na tim tečajima, ovima, ajmo reći, župnima, jel? Reći ukratko, koliko toga ima što mi ne vodimo računa o tome i ne razmišljamo uopće o tome, a jako je važno za odnos. Jako je važno za u braku, kako to onda na dnevnoj razini, pa i šire, rekli bi, ići dalje. Jer jedna od tih stvari su neizrečena očekivanja. Jedna stvar o kojoj vjerovatno ne razmišljamo puno, nije najvažnija, nije jedina, jedna od njih, jel? A zapravo često puta tu kiksamo, jeli, padamo i onda na tom problemu dolazi još to drugi problem. Sve to znamo. Jeli. E sad, tu je nekakva, ovo što je Zrinka spomenula, metodologija. Kako uopće doći do toga da otkrijem gdje sam griješio i što sam griješio, kako uopće otkrit, uvjetno rečeno, naravno, da ja sad to što radim treba mijenjati. I tu je onda trenutak kad ja sebi kažem, čekaj čovječe, pa ne ide to tako. Ne možeš tako jer si 100 puta probao i 100 puta si pao. I sad ti se tu nudi, opet uvjetno rečeno, jel? Rješenje da sve to skupa maknemo i da probamo stvarno po tim novim pravilima imati komunikaciju, rješavati naše probleme. Jedna stvar koja je možda važna, kad čovjek spozna koliko je toga loše radio, onda sad treba reći oprosti, a sad, mislim, svak bi radio da ne mora, jeli? Dakle, da neko njemu kaže, a ja ću po, ne moram ja, jeli? Ali, dakle, to je jedno jako... I za oprosti se krije vjerojatno i priznanje da je nešto, da sam nešto učinio ili učinila krivo. Sve znamo, sve znamo. Ali, kažem... Tako je teško to preko usta. Tako je. Zato se na vikendu da ljudima vremena. Moj Zlatko stalno kaže, pa svi to znamo, pa ništa novo, ima sve na internetu, ima ovamo, ima onamo. Ali nemaš vremena u toj svakodnevnici, u žurbanosti, posao, djeca, kuća, mentalitet svijeta koji te vuče. Jer nakon nekoliko godina braka, zbog tih neizrečenih očekivanja, razočaranosti, prevelike idealizacije braka i ne znam čega, kao da je najedanput postanemo neprijatelji. Kao da sad svako počne gledat sebe i svako gleda kako
kako će onog drugog pobijediti. A na vikendu zapravo se vraćamo na onaj zajednički nazivnik. A sve nas to nekako u današnje vrijeme potiče izvana. Misli na sebe, ti imaš svoja prava, ti možeš što hoćeš, ti si vrijedniji i sposobniji od ovog drugoga. Sad samo zamisli i da se maknete jedno od drugoga, jel bi mogla? Ma mogla bi i sama, jel tako? Da. Dakle, to su sve neke stvari koje nas, nažalost, sa strane ne daju na mira i u nekim većim problemima zapravo i dovode do onog krajnjeg razilaženja, pa govorimo i o velikom porastu razvoda i onih sklopljenih u crkvi i onih građanskih civilnih brakova. Dakle, smatrate li da se dovoljno posvećujemo upravo ovom, možemo reći, najvažnijem pozivu ukoliko se odlučimo na bračni život, da je to najvažniji poziv zapravo u našem cijelom životu? Pa je, jer ako tu fulamo, fulali smo ceo fudbal. Mislim, sve ovo drugo je ništa kad se promaši brak, jer onda su i nesretni smo i nas dvoje, i djeca su nesretna, i taj drugi muž i druga žena koji se pojave. Sve to nekako na nekakvim klimavim nogama, a možda se, ja mislim, puno parova raziđe nakon prvih velikih kriza, a da ne znaju ovo što je Zlatko rekao, postoji način da se opet vratimo na ono dobro sa početka zbog kojega smo se i vjenčali. Na onu našu prvu ljubav i na ono pozitivno što smo vidjeli jedan u drugome. Mene ovih zadnjih par dana stvarno smo imali ono kušnje razno razne, ali stalno sam u glavi razmišljala, Isuse, ne želim slušati te negativne glasove, ono, hoću čuti tvoj glas, pomozi mi da čujem tvoj glas. I na kraju mi je samo se vrtilo, napukle trske prelomiti neće. Znači, naši brakovi pucaju. Ali napuknu, ajmo reći. Ali nemojmo ih tjerati da puknu do kraja ako postoji način, ako je Isus obećao da će biti s nama po sakramentu ženitbe, nismo sami. Samim ljudskim snagama ne bi mogli to sve izdržati. Ali obećao nam je da će biti s nama. Dao nam je sakramente i ispovjedi i Euharistiju koji nam mogu biti snaga da izdržimo, što Papa kaže sad u ovom poslanju obiteljima na 10. susretu obitelji, neka Marija bude s vama u trenucima kad vam šutnje, kad vam ponestane vina. Jer treba izdržati te trenutke šutnje ili ti mračne noći, što je majka Terezija govorila i ostali mističari, ono, kad nastupi šutnja i šta sad? Ili pjeva džiboni, ajmo reći, kad nastupi tišina. Mm-hmm. E, ali nismo sami u toj tišini. Imamo Isusa, imamo i njegovu majku da nam pomognu da izdržimo tu tišinu dok ponovo ne zasija sunce, ajmo reći. Da izdržimo tu mračnu noć ili krize koje dolaze. U ovih 25 godina, kao što smo mogli čuti i u uvodnom prilogu, čini se da je sve više mladih koji traže upravo ove zaručničke susrete, zaručničke vikende koje žele njima pristupiti kako bi se uvjerili da su na dobrom putu, odnosno kako bi prevenirali sve ono što se, evo, naravno, kroz život može dogoditi, jer takav je život svakome od nas, pun uspona i padova. Kako je vaše iskustvo sad ovih posljednjih godina? Dobro, korona je malo sigurno pokvarila svima kroz bilo kakve vrste susreta i projekata i organizacije, pokvarila planove. Kako vi vidite te mlade danas i možda neka usporedba s onim početcima vašim prije 25 godina kao voditelja ovih susreta? Hajmo malo unazad onda. Dakle, ti počeci kraj 90. godina su bili vrlo skromni i po broju jeli, i po nekakvim organizacijskim mogućnostima. Mi smo tada čak, dakle, godišnje bilo je nekakav plan, jedan susret u dva godišnje, jel? Mi smo čak znali i propustiti, odnosno otkazati neke te vikende, jel? Jer nije bilo dovoljno parova. Dakle, malo je toga, o tome se malo znalo u crkvenim krugovima, ajmo reći. E sad, naravno, kad ljudi prođu pa onda s prijateljima pričaju,
neću reći hvale se, nego govore kako je to bilo dobro ili što već tamo njima značilo, onda ljudi požele doći. Naravno, i tako se to širilo. Mi smo imali neke vikende dok je to bilo u Samoboru, u Taboru, veli, u onom prostoru, i vikende sa više od 30 parova, što čak nije ni preporučeno, jer ti moraš cijelo vrijeme biti u kontaktu s ljudima. To nije ex katedra, nešto smo mi vama rekli, pa vi slušali i hvala, doviđenja. Dakle, tu smo mi stalno s njima negdje. Jel? E, i tako je to nekako jedno vrijeme bilo. Onda je naravno puno toga se događalo, između ostaloga i korona. I sad je to, ajmo reći, neki normalni daljnji put. Ali, opet kažem, nas voditelja i oni koji su u organizaciji nema baš previše. I tu sad štekamo, jer često puta se pojavlja opet organizacijski problem prostora, gdje ćemo, jer ne možemo mi samo doći, mi bi sad ovdje kod vas imali vikend, pa dajte nam prostor. Jel? Znači, to su opet nekakve organizacijske teškoće. Pa onda i svećenici često puta, sad nažalost imamo samo dva svećenika, pater Pero Sabolić i Siniša Prajner, velečasni, koji imaju svoje obaveze. Jedan ima župu, pater Pero je sad u Rijeci naš, jel? Znači, sad su to opet neki drugi problemi, kako njih opet uskladiti sa svim time i parovi mi koji vodimo, jer tu sad, kažem, ne možeš samo tako nekome, jel, ko na Marija Lončić, na Končiću, jel, lutka. I to su stvari koje moramo organizacijski rješavati. To je sad jedan problem. Drugi problem je što to sad sve već postaje ljudima, pogotovo mladima možda koji studiraju, koji nisu zaposleni, financijski teškoća. Jel? Znači, treba nešto tamo podmiriti, nekakve troškove dva dana, jel? I prostora, i hrane, i svega drugog. A to ne može svatko. Mi kažemo, ne morate platiti. Ok, ako nemate, dobije svaku vertu, koliko stavi, stavi. Jel? Ali ljudima je opet neugodno. I onda to tako nekako, po meni, to nije bitno toliko. Ma, jedan dio sigurno cijele priče je ovo, kad govorimo o nečemu što nas onemogućava da više toga bude, da se ne napravi više. Sigurno da smo svi nekako već i godine prolaze, evo, dakle, ti 25 godina nije isto danas, je li prije 25 godina, i mi smo sad bake i djedovi, mnogi od nas, i tako da to nekako, je li, te neke nove okolnosti koje nam stavlja život, je li, pred nas, su pomalo, je li, otežavajuće u tom smislu. Ali ne damo se, evo, mi radimo, kažemo, ok, mi smo, nećemo se gurati nigdje, mi smo tu, ako nas zovete, ako nas trebate, tu pomoći ćemo, uskočit ćemo, kao što smo mnogo puta, ali ima, dajte mlađe, je li, dajte ove druge koji su... Dobro, koji su, to tako ide, to je priroda. Da, ali ovo, meni je, recimo, lijepo vidjeti da sve više parova želi ozbiljnu pripremu, mm-hmm. da im ovih 5 dana u župama po sat, dva vremena nije dovoljno. I drago mi je kad s njima razgovaramo da su to dosta mladi koji su završili fakultete, koji su zreli, koji ozbiljno rade svoj profesionalni poziv, koji se ozbiljno žele pripremiti za ženitbu. Često su oni iz nekih karizmatskih zajednica, crkvenih zborova. I onda se iznenadimo koliko se ipak dogodio u ovih 25 godina pomak i u našoj crkvi i u našem društvu. I da nekad, recimo, govoriti o predbračnoj čistoći, kad smo mi hodali, to je bilo ono... pa se, danas sve više mladi živi predbračnu čistoću i mene to veseli. I onda, dakle, ovo se ne zovu, Hrvatska zajednica bračnih susreta se naziva zajednica, međutim, međunarodno se oni nazivaju susret, encounter. Uh-huh. Jer nije predviđeno kad oni to završe da ostanu samo u krugu te zajednice, nego da se vraćaju natrag u svoje zajednice i da onda tamo budu aktivni i u svojim župama i u svojim ostalim zajednicama. Ovdje dođu odraditi ovaj jedan dio što se tiče braka i priprave za brak. Ali onaj svoj kompletan vjerski život, ljudi žive u svojim zajednicama. I onda mi bude drago kad se dogode neki susreti na razini cijele crkve, da zapravo susretnemo na svakom koraku te koji su bili na bračnim i zaručničkim vikendima, jer je to učvrstilo njih i onda su se mogli davati drugima. Na raznim, ono, kad biskupije šalju delegate u Rim, kad se organiziraju nacionalni susreti nečega, bilo čega,
uvijek vidite da su tu najaktivniji ti koji su prošli vikende. Jer dok znači, se ljudi vi mučite, koji su se ojačali, koji su sigurni u ono što rade, sigurni na svom putu, koji su dakle jednako profesionalno osim životnog zvanja i zaposlenja, jednako profesionalno se posvetili i ovome, a to je brak i bračno putovanje koje evo doista je zanimljivo, evo da. Tako ćemo to i ono reći. Vrijeme, moja mama meni znala nekad reći, kud ideš tamo, kud ideš vamo, ko se bavi tuđim poslima, ne odradi svoje. Djeca su se nekad znala buniti to. Ali ja sam mislila, Bože dragi, koliko ljudi izgube vremena kad su nesretni u braku na kompenzacije. Što je rekla profesorica Ivana Marić, niko ne zna koliko nesretna žena može puno potrošiti. A onda je neko dodao, a koliko nesretan muškarac može puno zapiti i prokockat. I sad kad pogledate koliko vremena i novca se troši na kompenzacije i na liječenje posljedica razno raznih kompenzacija, pa vi možete 4-5 sati tjedno darovat i to nama bude ko neki izlazak, to nama bude ko neki duhovni rast. Jer i po onoj piramidi učenja, kaže, kad čovjek nešto samo čuje, ostane mu 5%. Ali kad se on ipak mora pripremiti da nešto dobro prenese drugima, onda mu zapravo ostane najviše. I zato u bračnim vikendima se stalno ljudima nude da postanu i tim parovi ili voditelji, da preuzmu neku dužnost, jer zapravo će tako najviše raditi na sebi. Jer nekad se mi doma i posvadimo i udaljimo jedan od drugog, ali ako smo obećali, moramo do tamo doći, u autu se moramo jedan drugom ispričati, izmolimo krunicu, dođemo tamo, odradimo što treba, družimo se s ljudima koji imaju iste vrednote kao što imamo i mi se doslovce vratimo kući pjevajući. I više dobijemo nego što smo dali. Lijepo je to začuti. Sada kad ste spomenuli ovo muškarac, žena, ko radi je, ko je taj ko, za koga ste primijetili da češće pokreće suprug ili supruga te dolaske? Jeste li primijetili da možda neki više su za to, neki manje? A ja mislim da su tu ipak žene u prednosti, odnosno one više tu potenciraju takve odlaske na vikende. I zapravo, evo ja ću reći svoje iskustvo, kad smo mi bili u tom problemu prije vikenda, i ja sam isto stalno razmišljao, moja žena je kriva da smo mi u tom takvom problemu, ona je takva kakva je, da je ona malo drugačija, malo bolja, sve bi bilo puno bolje. Ja ne trebam ništa mijenjati kod sebe, ja sam dobar i priča je idemo dalje. Kad ona shvati da je ona kriva, onda ćemo početi rješavati problem. Naravno, tu je sad ono što je važno za sebe, svak može to otkriti vrlo brzo, koliko je sam krivac svaki put kad nešto zapne ili kad je neki problem u našem odnosu. Ali sad, ko dolazi, odnosno ovo što, ajmo reći, ipak žene su te koje, kažem, potenciraju odlaske na nekakve kako naći rješenje tog problema, tog svog problema, mislim da je zapravo, da su muškarci oni koji su u tome odlasku na vikend, oni koji zapravo veće iznenađenje kod sebe otkriju. Ili više su iznenađeni svime time da može nešto se na takav način opet vratiti u ono stanje kad smo bili, sad reći ću kao momak i cura, možda pretjerano zvuči, ali vratiti se svom izvoru. Zaljubljeni, da. Izvoru. I to je ono što je zapravo imamo i u Svetom pismu na toliko mjesta. Dakle, nema bez povratka tom izvoru, nema rješenja. Bio to Krist, u svakom slučaju uvijek je Krist u centru našeg života ili bi trebao biti barem. I posvijestiti to, dakle, da ne možemo sami ništa napraviti bez tog povratka ili Kristu ili izvoru svog odnosa ili izvoru svemu tome, svega onoga što nas zapravo u pozitivnom smislu nosi, to je ljubav, ne treba to tumačiti, ne? Ili posebno sad o tome govoriti. Sve znamo, ali zašto to tako zaboravljamo? Zašto to uopće ne mislimo o tome? Jel? To je sad ono, čovjek mora staviti to sve na neku hrpu i onda ako treba staviti s lijeve strane pluseve ili minuseve, jel? Izbrojiti i onda će mu biti sve jasno. I tu ne mora nitko nikoga uvjeravati u nešto, jel? Da je to za njega dobro ili da će mu to biti nekakvo rješenje.
dođi, probaj, pa onda reci je li ti to donesi bilo korisno. Svoj da. Kažu da su žene zapravo prve reagiraju kad su razočarane u braku. Može biti zato što nas biologija tjera na puno veće promjene nego što tjera muškarce i da onda žene iniciraju odlazak na bračni vikend ne bi li promijenili muževe. Ali onda se zapravo više počnu one same mijenjati, onda to bude poticaj muževima da se i oni mijenjaju. Sve u svemu dobro se završi i to je najbitnije. Vi ste spominjali i određene poteškoće koje postoje. Vjerujem da bi to sve moglo bolje funkcionirati, da su možda takvi susreti prošireni, odnosno da su mogući malo više kroz ove župske zajednice i tako. I spomenuli ste gospođo Zrinka, jer vi ste i tajnica Vijeća Hrvatske biskupske konferencije za život i obitelj, da se priprema jedan susret predstavnika svih biskupija gdje bi se predstavili određeni problemi, poteškoće, odnosno stanja na kojima se evo može raditi i može doći sigurno do nekih rezultata. Pa evo, mi smo bili, dakle, delegacija Hrvatske i Bosne i Hercegovine je bila na 10. svjetskom susretu obitelji s papom Franjom u Rimu, sad krajem lipnja ove godine. I tema je bila bračna ljubav, poziv i put svetosti. Znači, to je bilo kao treći dio, ajmo reći, onih dviju sinoda obitelji gdje su se skupljale informacije o stanju priprave za brak, braka i obitelji u cijelom svijetu. Jel? I kažu da je ta papina apostolska pobudnica Amoris Laetitia zapravo nastala na temelju tih dviju sinoda. I onda je bilo 2018. organiziran 9. susret u Dublinu na temu, dakle, obiteljska ljubav, evanđelje obitelji, radost za cijeli svijet. Jel? I to se onda išlo za predstaviti šta ta pobudnica znači, kao nekakav putokaz prema sakramentu svetosti, pozivu sakramenta braka i tom evanđelju ljubavi u obitelji koje je onda radost za cijeli svijet. I jako puno je materijala napravljeno, pripremnih kateheza od kojih su prevedene, evo ima ih i na stranicama ureda HBK za život i obitelj. I u cijelom svijetu se radilo po tome. I sad je ovo bilo kao zadnja faza, implementacija toga u župni i obiteljski život. I bila su puno svjedočanstava obitelji iz cijelog svijeta, jer sad su došli zbog korone i svega toga delegati iz svake zemlje, otprilike po desetak, tako da je bilo oko 2000 delegata po biskupskim konferencijama i po međunarodnim pokretima za brak i obitelj. I to je bilo predivno čuti ta svjedočanstva i vidjeti kako nam se iste stvari događaju u cijelom svijetu, kako svi vapijemo za tom jednom ljubavi u braku i obitelji i tom jednom skladnom suradnji između svećenika i laika da bi ozdravili svoj odnos i da bi mogli pomoći ovim drugima koji su u krizama, na marginama društva, koji trpe, pate i tako dalje. I onda je u sklopu toga bila predstavljen, dakle, dokument koji se zove bračni katekumenat, odnosno katekumenski put za bračni život, pastoralne smjernice za pojedinačne lokalne crkve. Dakle, to predstavljanje su odradili podtajnica dikasterija Gabriela Gambino i njen suprug. I oni su zapravo počeli s jednim video isječkom govora pape Franje, gdje je on govorio o svetosti sakramenta ženitbe i koliko su ti kratki tečajevi gdje se samo ljudima eto tako nešto kaže, jesu li oni šta čuli, nisu čuli. On je rekao da je to finta priprave za brak. Mi u Dalmaciji znamo šta je na talijanskom finta, ovdje bi rekli kobajagi ili ajmo reći glumatanje da smo nešto odradili, a nismo odradili. I onda su oni rekli da je zapravo najvažnije da čovjek nađe svoj smisao života, svoj životni put i svoj životni poziv. I ako on, što je Bog odredio za njega kao pojedinca, a ako se odluči za ženitbeni život, život u braku, što je Bog odredio za nas dvoje kao našu neku životnu misiju.
I papaju i u propovjedi i u Angelusu. Dakle, cijeli taj program je bio složen prema tom brak je poziv. Brak je poziv od Boga. Pitajte se svaki dan, svako jutro zamolite Duha Svetoga da vam prosvjetli što Bog danas želi od nas dvoje. Što po našem životu i po nama želi poručiti svijetu. Vas dvoje kao bračni par možete učiniti više nekom sinergijom ljubavi nego pojedinačni misionari. I u tom dokumentu se kaže potrebna je ta priprava za brak u tri faze. Znači ona daljna koja mora početi od dječjeg vjeronauka i svjedočenja u obitelji gdje će se stalno djeci davati do znanja da je brak uzvišen, svet i da nema boljeg i ljepšeg načina za funkcioniranje muškarca i žene i za stvaranje novog života nego u obitelji. Dakle ono prvo mjesto, prva škola obitelji u braku. E, onda bi drugo trebao ići taj katekumenat koji bi trajao godinu dana. Znači, to nije propisano, nego smjernice. Uh-huh. E, u tom katekumenatu, kao što recimo svećenici i časne sestre imaju u ovaj postulaturi, u novicijatu, u nekoj godini probacije ili ne znam čemu, to bi bilo vrijeme i za informiranje, ali i za duhovno formiranje i da, ovo što smo rekli, nemamo vremena za razlučivanje, za razmišljanje. Prvo, je li mene Bog pozvao na bračni poziv? A drugo, je li me baš pozvao s ovom osobom s kojom sam ja zaručena i s kojom mislim da je to to? Jel, nama je bilo u početku na bračnim zaručničkim vikendima, mi smo svima u startu rekli, ova 2-3 dana puno ljudi moli za vas. Ima čak neprekidna molitva. Razmislite jeste li jedno za drugo. I u tom ozračju duhovnosti, molitve, potpore nas voditelja, drugih parova, razmislite ako niste jedno za drugo, bolje da to sad kažete jedno drugom nego kad se rode djeca i kad se sklopi nerazriješiv sakrament. I onda zato oni kažu treba taj period katekumenata i da se mi osobno susretnemo s Kristom. Ja bih rekla i da izliječimo rane iz djetinjstva, od brakova naših obitelji, od prethodnih veza koje su nas izranjavale, možda i od ove veze. Što Zlatko kaže, ljudi sad 7-8 godina žive zajedno prije nego se odluče vjenčati. I tu već bude rana, johoho. I onda da se u tom periodu to sve sredi, slegne i dođe na svoje mjesto. A onda tek ona neposredna priprava par dana prije vjenčanja, ovaj zapisnik kod župnika, pravne stvari, obred i to. E, i sad što oni još kažu, što smo mi davno vidjeli, katekumenat mora ići kao što su se prvi kršćani odrasle osobe spremale za krštenje. Međutim, nakon krštenja uskrsnoj noći, to je osobito profesor Ivančić govorio, oni su imali te mistagoške grupe, kad su zapeli i kad je trebalo donijeti neku moralnu odluku, imali su starije mentore ili duhovne, kako bi rekla, duhovnike, mm-hmm, ili voditelje s kojima su mogli o toj moralnoj dilemi popričat i koji bi im pomogli da donesu ispravnu odluku. I znači, zato post ženidbeno praćenje. A to mi sve u zajednici bračnih susreta imamo. Jer i oni mogu poslije doći na bračni vikend nakon 2-3 godine braka. U pojedinim gradovima, regijama. Da, lijepo je što možda nismo naznačili, odmah postoje zaručnički vikend i odnosno susret, isto tako to i bračni. Zna se tko ide gdje. Tako i ovo što je prekrasno tijekom svakog vikenda, rekli ste, molitva je za sve one koji prolaze, koji tako su polaznici tog vikenda. I za voditelj i svećenika i za njih polaziti. Ali oni poslije u svojim gradovima imaju jedanput mjesečno duhovne obnove. Evo, kao jedanput godišnje se ide na Mariju Bistricu. Postoje formacijski vikend i duboki vikend. Znači, oni cijelo vrijeme imaju mogućnost susret neki stariji iskusniji par. Jer je ovdje cijelo vrijeme bilo rečeno potrebna je ta suradnja laika i svećenika, ali i starijih iskusnijih parova u župama i mlađih parova. A onda su mladi rekli u jednom svjedočenju, onako su rekli, ali potrebni ste nam vi, stariji, iskusniji parovi, da sjednete s nama na jednu večeru, makar vas počastili naručenom picom. Ono, trebate nam. Dakle, to je nešto na čemu se radi, što će, nadamo se i vjerujemo, zaživjeti, jer je doista potrebno.
To bi bio onda i evo zaključak ovog našeg današnjeg razgovora. Jedna poruka svima onima koji se dvoume, koji se možda nalaze na nekim prekretnicama, koji nisu sigurni ili jednostavno su zapali u ovu tišinu, šutnju, neki zidovi su se digli između njih i bračnih sudružnika. Poruka za sve njih. Ja bih ovako rekao, ako nekoga stvarno malo to sad žulja, ali šta smo mi to sve govorili i o čemu smo govorili, malo više, još više zapravo o tome, može se naći na web stranici Hrvatske zajednice bračnih susreta hzbs.hr, pa će tamo već vidjeti što god. Sigurno da se ovo što smo htjeli poruka prenijeti ili da se uopće netko pozorno posluša ili pozorno prati što god s njim se događalo ili što bi se moglo događati, pa onda ajmo još sad vidjeti gdje i kako tamo netko nešto nudi, nije ništa novo. Ali opet kažem, mi smo danas u nekom svijetu hiperinformacija gdje puno toga dođe, ode kao da nije ni bilo. I onda zapravo one bitne stvari nam promaknu. Bitne stvari nije web stranica, bitna stvar nije jedna situacija. Bitna stvar je problem u životu koji svi možda svak na svoj način osjeća i kako ga riješiti. Evo, tu je zajednica ona koja nudi jedan način kako izaći iz problema i kako doći u neku svoju nirvanu, možemo to nazvati, jeli, bračnu, i kako zapravo život može biti lijep ponovno. I to je poanta. Nemamo tu sad, kažem, neke mudre izreke koje će biti poruka, jel? Pa evo, meni je ona, ta Isusova napukle trske prelomiti neće, stjenja što tinja ne gasite. Znači, u braku će se događati ta i pucanja i razočaranja i dezidealizacija onog svega što smo mi mislili i sanjali. Ali ne odustajte, Bog uvijek nudi rješenja, uvijek ima i lijekove. Samo treba se malo potruditi, ne ušančit se u neku svoju poziciju žrtve i za sve je kriv onaj drugi, ja sve radim kako treba, nego zajednički tražiti izlaz iz te situacije u kojoj se zapne, a jedan od načina je i zajednica bračnih susreta. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru i dolasku na Live Data televiziju. Hvala vama na pozivu. Bogu hvala. Hvala vama na pozornosti, dragi gledatelji. Nadam se da vam je i ova emisija i ovaj razgovor, da su vam bili zanimljivi večeras. Slijedi pregled dana, a i nakon toga ostanite uz program Laudato televizije. Svako vam dobro i srdačan pozdrav. Po njegovoj pregorkoj muci. Više od 100 molitelja u Zagrebu se pridružilo međunarodnoj molitvenoj inicijativi Iskra milosrđa, u sklopu koje je točno u 15 sati ispred Zagrebačke katedrale organizirana zajednička molitva Krunice Božjega milosrđa. Inicijativa je započela 2008. godine i provodi se svake godine 28. rujna u spomen na obljetnicu beatifikacije oca Mihaela Sopočka, koji je za života bio duhovnik Svete Faustine Kovalske. Koordinacija štovatelja Božjeg milosrđa potiče vjernike da se uključe u inicijativu u svojim mjestima, a ove su se godine pozivu odazvali molitelji u 39 gradova i mjesta u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini te Crnoj Gori. Ovo je jedna prilika javno posvjedočiti da je Bog živ, da je Bog u ovim trenucima jako potreban i da u svakoj našoj potrebi treba se obratiti Gospodinu. Gospodin će pomoć uvijek. Uvijek volimo reći Bog je ljubav, Bog je milosrđe, ali zaista treba malo razmisliti o tome što je to milosrđe, što je to Božja ljubav. To je dakle jedan poticaj da u svoj život, ovako brz kakav jest, uključimo Gospodina, jer on nam je zapravo sve i dao. Puno mi znači dolazim svake godine. Jednostavno, tu osjećam da je to potreba za obraćenje svijeta, za jedinstvo kršćana, a to je nešto što je jako važno i veselim se tome. Ljudi tako nekad čudno nas gledaju, znate, kao misle šta je. Oni misle da smo mi neka sekta. Onaj ko nije u vjeri, on misli da smo sekta. Ali ima puno ljudi koji nam se tijekom molite pridruže i s nama zajedno mole. I to je isto lijepo. Slučajno poslano sam u Zagrebu danas.
a moji Solinjani mole ispred Bazilike naše svete obitelji u Solinu danas, a inače petkom, svaki petak u 3 štujemo sat Božjeg milosrđa i sat Isusove muke i smrti, svaki petak u 3 molimo krunicu Božjeg milosrđa u župi u Gospod otoka u Solinu. Evo i posao mi je omogućio taman sad da sam uspio stići ovdje u Božja providnost i Božja volja da uspijem doći izmoliti krunicu. Krunica Božjeg milosrđa za mene znači sve. Bože milosrđe, ne znam, ne mogu vam to objasniti, to se ne može objasniti. Molimo u našoj župi svaki utorak imamo krunicu Božjeg milosrđa poslije svete mise u 19 sati na večer. Krunica Božjeg milosrđa toga se dana molila i u Osijeku. Molimo za svećenstvo, za biskupe, za nakarnu Svetog Oca, molimo za mir, za prestanak rata u Ukrajini, za nerođenu djecu, za eto tako razne nakane imamo za naše obitelji, za mir u obiteljima. Molim za cijeli svit i želim da cijeli svit bude sretan i da cijeli svit dobije milost Božju i da samo osjeti u srcu, ništa mu ne može faliti ako je Isus njime. Ništa, jer je Božje milosrđe jače od svega na svijetu. Krunica Božjeg milosrđa već jedno 7-8 godina jako, jako mi puno znači. Išla sam i na Ovčaru i tamo sam se susrela sa krunicom Božjeg milosrđa. Od tada sam počela puno moliti, posvećivati se krunici Božjeg milosrđa, moliti za svoju obitelj i mogu samo posvjedočiti da ono što sam molila Isusa, to sam i dobila. Najavljen je i 9. nacionalni susret štovatelja Božjeg milosrđa koji će se održati 22. listopada u nacionalnom svetištu Majke Božje Bistričke. Njime će biti zaključena godina priprave za svečanu obnovu posvete svijeta Božjem milosrđu koja je započela prošle godine. Marijanska procesija za život i pjevana krunica splitskim ulicama. Ovako je započela jesenska molitvena kampanja za nerođene u Splitu. Ovo je do sada najveća kampanja. Molimo u svijetu na 622 lokacije. U Splitu molimo kao do sada na 2 lokacije. To je ispred rodilišta gdje molimo svakim radnim danom od 6 do 18 sati i vikendom 24 sata, dok ispred poliklinike Cito molimo svakim danom od 6 do 18 sati. Evo, ja bih nekako posebno naglasak dala na polikliniku Cito, zato što to mjesto vapi žarkom molitvom, većim brojem molitelja i evo, ja se nadam da će se ljudi ohrabriti i odvažiti i više sudjelovati. Procesija je započela ispred rodilišta na Firulama, a potom se uputila prema crkvi Gospe od Poišana gdje je služena sveta misa. I što je potrebno kroz ovih 40 dana braća sestra? Potrebno je da ovo sjeme koje pada na zemlju da umre sebi kako bi donijelo ploda. Onaj koji ne bude umro sebi, kroz ovih 40 dana neće donijeti ploda. Jer sjeme koje padne na zemlju, a ne umre sebi, ne donosi ploda. On ostane sam. I onda je potrebno, evo, moliti Gospodina da u istinu možemo poništiti svoje ja, a to je nemoguće bez milosti od ozgor, to je Duha Svetoga, kako bi se rodio nama Isus, to jest da mi budemo, kao djevica Marija, nositelji života. A onda je drugi će nama prepozna život. I to će ih spašavati. To jest Isus Krist preko nas. Isus Krist preko nas. Zaštitnik ove kampanje Isusov je poočim, sveti Josip, stoga je ove jeseni naglasak stavljen na udomiteljstvo. Gospođa Marija Zelić i njezin suprug, pored svoje biološke djece, odlučili su otvoriti srce i onoj djeci koja su tražila obitelj. Radi toga što nas je Bog pozvao da dajemo jednom djetetu, jednom biću koji nema adekvatnu roditeljsku ljubav, pružimo ljubav, da ga naučimo primati ljubav da bi ga dalje mogao dati, da ga naučimo putu prema Bogu. Znači, bio je motiv odgovoriti na Božji poziv ljubavi. To je bilo to. U jednom djetetu pružiti okrilje ljubavi i dom. Bog ih je višestruko nagradio, svjedoči Marija, koja ne gleda na razliku između biološke i udomljene djece. Koliko imate unučadi, što ste nam rekli? 21. A mi smo 7 djece je Gospodin pozvao.
Znači, on nam je vratio preobilno, kao što samo Bog zna. 40 dana pred kojima se svi nalazimo pozivaju da se odazovemo na molitvu kako bismo zaštitili nerođene. Dovoljno je rezervirati barem jedan termin i biti glas onih koji još uvijek ne mogu govoriti. Činim ovo bez ikakve nekakvih političkih razloga, nikakve ljutnje, nikakve kinose, ono iz čiste ljubavi prema to nerođenoj djeci. Evo da smo mi možda, kako je rekao i svećenik, evo da smo mi možda smo zadnja šansa da se oni, da oni odustanu od pobačaja, iako to učine da smo mi prva linija gdje oni uvidaju da ih Bog uvijek oprašta i da Bog uvijek pun ljubavi za one koji su činili abortus. Evo, ne osuđujemo nikoga, evo, ne očinimo iz čiste ljubavi, evo, jer mi u crkvi primamo mnogo ljubavi, evo, želimo to i prenijeti drugima. I ovo je danas velika borba dobra i zla, evo, vidimo uvijek da su se kroz povijest žrtvovala mala djeca u kultu, evo, demonima, u kultu Boga Bala. Evo, i mi se jednostavno želimo, evo, mi smo ovo svjetlo, nismo mi svjetlo, nego Isus Krist u nama, u našoj molitvi, evo, koje svjetli u ovoj tami, evo, je vidimo da đavo uvijek mrzi najmanje. To je jasno u Bibliji, u povijesti čovječanstva, i mi smo tu skromno kao skromni kao sredstvo, evo da, evo ako je sve ovo za jedan život spasiti, evo živila molitva i živi Isus Krist. Osim što se oduzima život nevinom djetetu, pobačaj ostavlja ozbiljne posljedice kako na majku, tako i na oca. Oni koji se bore s ranama pobačaja mogu se obratiti Centru za život koji djeluje na nekoliko lokacija u Hrvatskoj. S velikom radošću slavonske su obitelji dočekale četvrto po redu obilježavanje Dana obitelji u Đakovu. Događanje su organizirale Milosrdne sestre Svetoga križa, a ovogodišnja tema bila je suosjećati u obiteljima, krijepi duh, dušu i srce. Mislim da su nam svima jako dobro poznati problemi, pogotovo i tjeskoba, evo, s obzirom na budućnost, kako će dalje biti. Ali ovdje je meni drago to što u našim programima, evo ovo je četvrti dan obitelji, što u našim programima nudimo program za djecu besplatno, a drugi ovako jedan prilog za pokriće troškova i tako dalje. Ali upravo taj ponuda besplatnog za djecu je bila je mogućnost da su dolazile mlade obitelji sa puno djece. Troje, četvero, petero, ima tu jedna sa sedmero i tako dalje. Dakle, to mi je drago da upravo te obitelji dobivaju podršku kroz ovakve susrete. Ovaj jednodnevni program zapravo je proizašao iz duhovnih vježbi koje su Milosrdne sestre Svetoga križa sve do pojave pandemije koronavirusa organizirale za cijele obitelji, i roditelje i djecu. Duhovne vježbe za žene počele su već 2000. godine i onda smo nastavili dalje. Vidjeli smo da žene mlade koje imaju djecu nekako ne mogu sudjelovati u duhovnim vježbama, pa smo krenuli onda duhovne vježbe 2016. Za majke. A onda su se javili i očevi, pa je na jednom bile su duhovne vježbe za cijele obitelji. A onda smo, duhovne vježbe dakle traju 3 dana, imamo zato specijalnu kuću, to je preko naša Betanija, i 3 dana biti zajedno. To je nešto za djecu prelijepa, također i za roditelje. Obitelj se može u to doba stvarno odmoriti, a djeca kroz 3 dana dožive da su došli u neku drugu sredinu i to jako zapamte. Kad je bilo više dana, onda su stvarno dolazili baš iz Slavonije, ovdje iz Bosanske Posavine, iz Vojvodine, baš iz daleka, Zagreb i tako dalje, jer za više dana se nekako isplatilo. Sad za jedan dan malo teže, ali ipak oni koji su došli ranije na duhovne vježbe ne mogu više to zaboraviti, podolaze makar i daleko bili, dolaze na dan obitelji. Na obilježavanje Dana obitelji stigla je i obitelj Vuković, koja broji 9 članova. Uz roditelje tu su 4 sina i 3 kćeri, a 2 sinova su redovnici. Supružnici su s radošću posvjedočili o svojoj otvorenosti životu. Mi smo jednostavno se odlučili da ćemo prihvatiti tu djecu kao dar Božji, jel? A jedni drugima pomažu, jedni druge potiču, dižu i idemo dalje. Dolazimo od prvih susreta Dana obitelji, dok su bili prije korone, 3 dana smo čak bili, petak, subota, nedjelja, i evo dolazim sa dječicom, malo se mi stidni tu pored nas, ali evo svi 4 su tu, mama je bolesna, možda je kod kuće ostala. Drago mi je da ste organizirano u Đakovu, evo sa časnim sestrama, jer to je stvarno nam potrebno ovim danima koji su dosta intenzivni. Euharistijsko slavlje preslavio je velečasni Josip Bošnjaković, koji je i održao predavanje za roditelje. Jedna od poruka bi bila ta
biti spreman dijeliti ono što imam, razumijevati druge, ljubiti druge, biti suosjećan prema drugima. Iz vjerske perspektive bih rekao da smo uvijek izvan pozvani otkrivati ljepotu Boga našega koji je zaista divan u svojoj ljepoti, a mislim da promatrajući njegovu ljepotu pronalazimo snagu za svoj život. Uz svetu misu i predavanje za roditelje, u sklopu Dana obitelji organiziran je i duhovno-rekreativni program za one najmlađe.